Četvrto kolo treće nogometne lige Zapad dalo nam je zanimljive rezultate. Tako su pulski brodograditelji deklasirali Crikvenicu s 5-0, dok je između Kraljevice i Medulina pao 6 golova uz podjelu bodova. U Pazinu je tvrda utakmica rezultirala gostujućom pobjedom Vinodola od 0-1, a naše su kamere pratile dvoboj Rudara i Krka u kojem nije bilo golova. Buje i Pomorac također su remizirale, a na njihovom je susretu palo ukupno 4 gola. Konačno, u Cresu je istoimeni klub s minimalnih 1-0 slavio protiv NK Naprijed. Na vrhu tablice nalazi se Vinodol s 12 bodova, iza kojeg slijedi Krk s 10. Na trećem i četvrtom mjestu nalaze se Buje, odnosno Naprijed, sa po 7 bodova, a sa 6 bodova Uljanik i Cres smjestili su se na 5. i 6. mjestu. Nehaj, Rudar i Pomorac imaju po 4 boda, potom slijede Pazinka i Crikvenica, dok su posljednje tri ekipe Kraljevica, Medulin i Novigrad. Na listi strijelaca istaknuo se Buršić iz Vinodola s 4 gola, a potom odmah slijedi Raković iz Uljanika s jednim golom manje. Iza spomenutog dvojica slijedi skupina od 9 igrača koji su zabili po 2 gola u dosadašnjem dijelu prvenstva. U idućem kolu Crikveničani će po bodove put Hreljina na utakmicu protiv NK Naprijed, a još jedan derbi Primorsko-goranske županije igra se na terenu Pomorca gdje gostuje Cres. Na otoku Krku dolazi Nehaj, dok će Rudari nakon remija u prošlom kolu po pobjedu otići protiv Vinodola. U Pazinu se susreću dvije istarske ekipe, a gostuje novi klub treće nogometne lige Zapad, Medulin 1921. Konačno, brodograditelji će na SRC Veruda dočekati Kraljevicu. Rudari su se nakon tjedan dana pauze ponovno vratili pred svoju publiku. Na rasporedu bio dvoboj protiv Krka, u čijim redovima se nalazi bivši vratar hrvatske reprezentacije Ivan Vargić. Utakmicu su bolje otvorili gosti. U 5. minuti Traub pogađa stativu, a u ponovljenom pokušaju Klenovšek ne uspijeva dobro zahvatiti loptu koja odlazi iznad vrata domaćina. Samo 3 minute kasnije ponovno šansa za Krk i to ponovno preko Klenovšeka, no i ovog puta mreža ostaje netaknuta zahvaljujući odličnoj reakciji Paula Blažine. Prvi udarac Rudara djeluje Stepčića u 29. minuti koji tuče iz daljine, ali ovog puta lopta nije pogodila okvir gola. Drugo poluvrijeme bolji su bili gosti, pa smo tako u 74. minuti upisali udarac Turkalja, no nije to šut koji je ozbiljno ugrozio vrata zeleno-crnih. 5 minuta kasnije, nova prilika Miš Mešića, no na pravom je mjestu ponovno sjajni Blažina. Pokušali su gosti preko Jurešića nakon odlično podvaljene lopte Budana, ali Blažina i ovog puta zaključava svoj gol. Zadnja prilika na utakmici pripala je Krku u 89. minuti kada Budan precizno gađa pod prečku, no mreža i dalje miruje. Ovim remijem Krk je s 10 bodova zastao na drugom mjestu, a u idućem kolu na svom terenu dočekuje Nehaj. Rudari su ovim bodom skupili ukupno 4 boda i trenutno se nalaze na 8. mjestu. U idućem kolu zeleno-crni putuju kod Vinodola. Treće kolo četvrte HNL skupine Rijeka odigralo se u 2 navrata, a razlog su vremenske neprilike koje su zadesile Istru i Primorsko-goransku županiju. Nekim ekipama je takva odgoda dobro došla, kao što je Halubjan koji je na svom terenu trpao 8 golova momčadi Fažanske Mladosti. Rovinj u dvoboju od 6 golova zabio većinu i tako je uzeo gostima 3 nova boda. Još su 4 domaćina slavila utakmicama protiv svojih protivnika. To su Zamet koji je s 2-1 ispratio sa svog terena Gospić, potom Omišalj koji je pobijedio Veli Vrh 6-1. Tu su još Otočac i Lokomotiva 3-1, te zaključno Klana i Draga utakmice završila 2-1. Dvoboj Banjola i Novalje odigrat će se u drugom terminu. Pogled na tablicu mami osmih na lice jer je nakon prošle sezone još jedna istarska ekipa krenula put vrha tablice. Radi se o Rovinju koji je do sada potpuno zasluženo osvojio 9 bodova. Na drugom te trećem mjestu su dvije ekipe sa 7 bodova, to su Omišalj i Otočac, dok četvrto i peto mjesto dijele Halobjan, odnosno Borac koji imaju 6 bodova. Banjola je na 6. mjestu s 4 boda, ali utakmicom manje,
Sredina tablice pripada Lokomotivi, Klani, Belom Vrhu, Zametu te Fažarskoj Mladosti. Novalja je na 12. mjestu s utakmicom manje, a zadnje dvije ekipe su Draga i Gospić koji još uvijek nisu uspjeli osvojiti niti jedan bod. Tablica strijelaca pokazuje da će ove sezone biti vrlo teško prognozirati igrača koji će zabiti najviše golova. Tako pogled na listu strijelaca otkriva da su 3 gola zabili čak 4 igrača, i to Dujmović i Jeldić iz Otočca, Pičuljan iz Lokomotive te Šimić iz Halubjana. Četvrto kolo, četvrte HNL skupine Rijeka otvaraju Fažanska Mladost i Klana. U Novalji gostuje Draga, a pridošlica iz lige niže, NK Banjole, odlaze na dvoboj protiv Lokomotive. Još jedna istarska ekipa, Beli Vrh, dočekuje Otočac, dok će se u Gospiću sukobiti istoimeni klub i Omišalj. Zanimljiva utakmica očekuje nas i u Rovinju, a dolaze gosti iz Rijeke. Konačno, u Viškovu će se odigrati utakmica između Halubjana i Borca. Četvrto kolo druge županijske nogometne lige odigrano je 17. i 18. rujna, osim utakmice Istre iz Pule i Funtane koja se odigrala jučer, i to na terenu u Funtani. Taj je susret završio 7-0 za Funtanu, čime je ista ekipa ostvarila četvrtu pobjedu u nizu ove sezone uz nevjerojatnu gol razliku 18-0. Smoljanci Sloboda su nakon poraza u prošlom kolu ovog puta upisali pobjedu od visokih 6-0 protiv Rapca. Žmin je gostovao u Umagu i nakon 3 pobjede u nizu ovog puta upisao je prvi remi, završilo je 1-1. Iskra je s minimalnih 1-0 pobjedila Potpičan koji ove sezone još uvijek ne zna za pobjedu. U Ližnjanu se igrao derbi između istoimene ekipe i gostiju iz Vrsara. Konačni rezultat 2-3, što je Vrsar zadržao na drugom mjestu s maksimalnim brojem bodova. Zaključno, u Višnjanu je gostovao Montić, a domaćin nije dopustio nikakvo iznenađenje, završilo je 3-1. Na tablici je prvo mjesto zauzela Funtana, koja u 4 utakmice ima isto toliko bodova, baš kao i drugoplasirani Vrsar. U stopu ih prati Žminj s 10 bodova, dok je na četvrtom mjestu Smoljanci Sloboda, koja ima 9 bodova. U sredini tablice nalaze se Umag i Žnjan, a donji dio tablice od 7. do 11. mjesta čine ekipe koje su skupile 3 boda u dosadašnjem dijelu prvenstva. Zadnje dvije momčadi su Potpičan te Muntić bez bodova. Žmin je ove sezone krenuo napad na Zlatnu Kopačku u osobi Žulića Leonarda, koji je do sada skupio 7 golova. Slijedi Prenci iz Funtane te Mišan Mauro iz Smoljanci Sloboda. Na četvrtom mjestu s 4 gola popeo se Imširević iz Vrsara. U idućem kolu Vrsar ide po 5. pobjedu u nizu protiv Iskre, dok će se u Rapcu sukobiti istoimena ekipa i Ližnjan. U Žminju očekujemo veliki dvoboj, gostuje Smoljanci Sloboda. Sjajna Funtana dočekuje također odlični Umag, a tu ćete utakmicu imati prilike pogledati uživo na ovom YouTube kanalu u subotu od 14 sati. Zadnja momčad prvenstva igrat će protiv Istre iz Pule, dok će Mladost iz Rovinjskog Sela pokušati bodove uzeti gostima iz Višnjana. Derbi četvrtog kola prve županijske lige odigrao se u Ližnjanu, gdje je gostovao vodeći Vrsar. Ova utakmica je okupila brojne gledatelje koji u konačnici nisu ostali razočarani sjajnim akcijama i realiziranim šansama. Prvu šansu na utakmici imali su gosti preko Imširevića, koji snažno tuče lijevom nogom, a lopta prolazi pored vratnice. Idućih 20 minuta igralo se uglavnom na sredini terena, sve dok Urošević svoju ekipu nije doveo u vodstvo odličnim lobom. Na 2-0 za Ližnjan povisio je Ljubas preciznim udarcem iz daljine. Nadu gostima dao je Romić iz slobodnog udarca, a lopta je prevarila domaćeg vratara i završila po sredini gola. Prvu priliku u nastavku utakmice kreira im Širević odličnim utrčavanjem u prostor, no nedostajalo je koncentracije kod spomenutog napadača. Na drugoj strani prijeti ponajbolji pojedinac domaćina. Jelinić je mogao povećati vodstvo svoje ekipe, ali ovog puta udarac nije bio precizan.
I onda na scenu stupa igrač utakmice Sanelim Širević, koji u dva navrata pogađa mrežu gostiju. Prvo je izjednačujući pogodak postigao ulaskom na prvu stativu, a potom je gol za pobjedu postigao nakon što se potpuno sam našao i na drugoj stativi. Ovom je pobjedom Vrsar zadržao korak za vodećom Fontanom i drži visoko drugo mjesto s maksimalnim brojem bodova. S druge strane, prvi poraz Ližnjana u prvenstvu, koji će u idućem kolu gorak okus pokušati isprati gostovanjem u Rapcu. Odgođeni susret četvrtog kola prve županijske nogometne lige odigran je juče na igralištu u Fontani, a gostovala je mlada momčad Istre Pula. Ekipa iz Fontane u ovaj susret ušla nošena sjajnim rezultatima iz prošlih kola, te nije dopustila nikakvo rezultatsko iznenađenje. Od samog početka utakmice Ista je bila jednosmjerna, a visoku pobjedu nagovijestio je Manuel Šegon već u 8. minuti kada odlično tuče prema golu. U 17. minuti Žgomba postiže zgoditak, no pomoćni sudac pokazuje da je gol zabijen iz nedozvoljene pozicije. Prvi gol na utakmici djelo je najboljeg strelca Fontane Majkola Prenca, čiji zgoditak opravdano ulazi u utrku za gol tjedna. Deset minuta kasnije, na 2-0, povećava Sardelin, s kojim rezultatom se konačno i otišlo na odmor. Nastavak utakmice donosi još razigraniju ekipu domaćina, koja preko Emanuela Šegona povećava vodstvo na 3-0. Poker u mreži Istre iz Pule osigura Dorčićev džoker s klupe Atanas Gjurkinoski. Drugi zgoditak na utakmici za Emanuela Šegona rezultat je odlične akcije u 68. minuti dvoboja. Gosti su se također upisali u strijelce, ali na njihovu žalost to se dogodilo kada je Ukota zabio svoju mrežu. U samom završetku utakmice, konačnih Fontana 7, Istra Pula 0, postavlja Prenc svojim drugim golom. Fontana je ovom pobjedom došla do ukupne gol razlike od 18-0, te zasluženo zasjela na prvo mjesto tablice. S druge strane, igrači Istre iz Pule pokazali su hrabru igru, a poraz će imati priliku ispraviti već u idućem kolu kada putuju goste kod zadnje momčadi prvenstva iz Muntića. Odlazimo u drugu županijsku nogometnu ligu na pregled rezultata četvrtog kola. Zbog loših vremenskih prilika, tri utakmice su se odigrale jučer i to Petrovija koja je dočekala Plomin, konačnih 4-1 za domaćina. Druga utakmica je ona između Istre i Stara i Purisa, igra se danas o 20 sati, dok će se dvoboj Vižinada i Kanfanara odigrati 28. rujna. Kaštelirovi Labinci su na svom terenu dočekali Brtonigla Nova Vas, a završilo je malo nogometnih 6-3 za domaćina. Odlična Dajla ove sezone nastavlja upisivati bodove, ovog je puta nastradao Buzet s 2-0. Selimo u Vodnjan koji nije uspio nametnuti svoj ritam, te u konačnici izgubio 1-2 od Štinjana. Derbi kola odigrali su Marčana i Arne Peruški, koji prijenos u živo ste mogli pogledati na ovom YouTube kanalu. Mišić i Osmanović zabili su golove i tako s 2-0 matirali Marčance na njihovom terenu. Vrh tablice drže tri ekipe s maksimalnim učinkom. Dajla je zbog gol razlike od 25-1 na prvom mjestu, a za vratim puše Arne Peruški i Štinjan. Marčana je nakon poraza u derbiju pala na četvrto mjesto i ima 9 bodova, dok se na petom nalazi Kaštelir Lobinci sa 7 bodova. Sredinu tablice drže ekipe Brtonigla Nova Vas, Puris, Istra Tar, Petrovija i Vodnjan. Zadnjih četiri momčadi, koje ukupno imaju 2 boda, su Kanfanar, Buzet, Vižinada i Plomin. Matošević iz Dajle nalazi se na vrhu liste strijelaca sa 7 zgoditaka, a slijedi ga Vračić iz Petrovije s jednim golom manje. Bošnjak iz Sinjana,
Prpić iz Dajle te Šnur iz Marčane imaju po 5 pogodaka, dok je Birkić na četvrtom mjestu s 4 gola. Došli smo već do 5. kola u kojem će branitelj naslova dočekati Petroviju. Teško gostovanje također očekuje i Marčanu, koja će nakon poraza u derbiju pokušati uzeti bodove odlučnom Štinjanu. U Kanfanaru će istoimeni klub igrati protiv Vodnjana, dok će lider prvenstva Dajla ugostiti ekipu iz Vižinade. Buzet putuje kod Purisa, dok će Istra i Stara na vrući teren Bertoniga Nova Vas. Zadnja utakmica igra se u Plominu, gdje gostuje Kaštelir Lebinci. Utakmice su na rasporedu 24. i 25. rujna od 16.30. Treća županijska nogometna liga pokazuje svoje čari, a gledatelji su sigurni da će u svakoj utakmici vidjeti puno golova. Tako je bilo i u ovom kolu u kojem je palo čak 22 gola. Polet je dočekao Valmadon, koji nije dopustio nikakvo iznenađenje i slavio sa 1-3. U Banja Dvorcima je palo 7 golova, od kojih su 5 zabili gosti iz Raše. Barban i Valdebek odigrali su sadržajno vrlo zanimljivu utakmicu, a domaćin u konačnici nije uspio uzeti bodove. Peroj je dočekao Cement i slavio s 3-1, dok je Galižana gostovala u Šišanu i uzela sva 3 boda pobjedom od 2-0. Na tablici prvenstva i dalje se ističu dva kluba, Peroj i Raša. Oba kluba imaju maksimalan učinak, a odmah potom slijede Valdebek sa 7 te Valmadon sa 6 bodova. Barban se nalazi na 5. mjestu s 4 boda, sa istim brojem bodova kao i Galižana, koja se nalazi na jednom mjestu niže. Manja Dvorci imaju 3 boda, a posljednje 3 momčadi bez pobjede u ovom dijelu prvenstva su Polet, Cement i Šišan. Najbolji strijelci u dosadašnjem dijelu prvenstva su Kraljević i Vučetić, zanimljivo, oboje dolaze iz Peroja. U stopu ih prati Travičić iz Barbana s 5 golova, dok su na 3. mjestu Miljković i Mulavdić s 3 gola. Iduće kolo na rasporedu 25. rujna, osim utakmice Raše i Barbana, koja se igra dan prije. Polet dočekuje NK Manja Dvorci, što znači da nas očekuje borba 7. i 8. mjesta. Četvrta momčad prvenstva Valmandon igrat će protiv Galižane, a derbi kola na Drozini igraju Valdebek i prvoplasirani Peroj. Konačno, Cement i Šišan igraju za prve bodove u prvenstvu. Četvrto kolo druge županijske nogometne lige spojilo je dvije momčadi koje su prošle sezone osvojile naslove prvaka u svojim ligama. U Marčani je tako gostovao nogometni klub Arne Peruški, koji je prije samo nekoliko mjeseci u infarktnoj završnici prvenstva pobijedio Umag pred 500 gledatelja i tako prikupio simpatije cijele nogometne javnosti. S druge strane, Marčana je prošle sezone osvojila treću županijsku skupinu Jug, a prijelomna utakmica bila je ona protiv Peroja, što je omogućilo direktan plasman u višu ligu. Naše su kamere pratile uživo oba spomenuta dvoboja za prvaka, a snimke bakljade, srušene zaštitne ograde, golova i slavlja obišle su društvene mreže i tako dodatno popularizirale županijski nogomet u Istri. U ovaj susret obje su ekipe ušle s 3 pobjede u isto toliko utakmica. Gosti su ovu sezonu otvorili utakmicom protiv Buzeta i slavili s 5-0 na domaćem terenu. Potom ih je Ždrijeb odveo u Vižinadu, gdje su zabili 3 gola i uzeli isto toliko bodova, da bi u posljednjem kolu s minimalnih 1-0 pobjedili Vodnjan. S druge strane, Marčana je u prvom kolu dočekala Vižinadu i rutinirano slavila sa 6-0, da bi potom pred 300 gledatelja uzela nova 3 boda u Vodnjanu, zabivši pritom 4 gola. Zadnju utakmicu, koja se odigrala prošlog tjedna, Marčanci su pobijedili s 3-1, a stradala je ekipa Petrovije. Kako su ovu utakmicu najavila dvojica trenera, poslušajte u nastavku. S nama je trener Marčane, Goran Kostić. Mnogi kažu osoba koja je preporodila nogomet u Marčani i vratila klub tamo gdje mu je mjesto. Dobar dan. Pa mogu reći da do mojim dolaskom, evo, počeli smo se dizati, ali sigurno Marčani nije mjesto u drugoj županijskoj, nego imamo neki cilj koji smo si zadali da igramo najmanje prvu županijsku ligu. Da li ćemo uspjeti ove godine, ja se nadam da hoćemo,
ali neki cilj kroz 2-3 godine da bi se mi digli još koji rang više, jer Marčana ima veliku tradiciju, on je nekad i bila treća ligaš, tako da po tom pitanju se ne bi složio da je ovo nama mjesto, želimo malo više. Gledali smo prošlu sezonu, potpuno zasluženo ste osvojili prvenstvo, a ove godine ste također krenuli vrlo dobro, 3 utakmice, 3 pobjede i to u višem rangu natjecanja. Pa dobro, prošle godine smo bili zasluženo prvi, ali to je sve iza nas, mi gledamo sada naprijed, dobro smo krenuli, ja sam to i očekivao, dobro radimo, dobar je odaziv na treningu i te pobjede su možda nekog iznenadile, mene apsolutno nisu, ali kad pogledate igrački kadar i kakvu atmosferu imamo, mislim da je to sasvim realno. Pred vama je derbi s Arne Peruški, klubom koji je prošle sezone osvojio naslov prvaka, a ove godine baš kao i vi također imaju 3 pobjede u isto toliko utakmica. Kako vi gledate na ovaj dvoboj koji vas čeka? Pa gledam na taj dvoboj protiv Peruške kao na svaki drugi dvoboj. Mi smo domaćini, mi ćemo se postaviti tako da idemo, kad god igramo doma, na 3 boda. Želimo biti atraktivni, napadačka ekipa smo i o protivnicima ne razmišljam uopće. I tu je njihov trener, ja sam trener svoje ekipe i gledam da moja ekipa ima najbolju izvedbu što može biti u datom trenutku. Znači, mene samo interesira NK Marčana, druge ekipe me ne interesiraju, niti ih pratim puno, jer volim klub, volim ove dečke i jednostavno ne interesiraju me protivnici, gledam samo moje dečke kako će prezentirati svoju igru i da to sam fokusiran. I kažem, ali evo sad isto očekujem, malo je nezahvalno davati izjave prije utakmice, ali očekujem našu pobjedu, sa nerješenim ne bi bio zadovoljan, ali ako bilo koji protivnik, pa i Peruški sad ako nas dobiju, znači da su stvarno kvalitetna ekipa i ja ću im prvi čestitati, ali nadam se da ćemo stvarno mi dobiti, evo i to i očekujem. A kolega Beli, ja i Beli smo se danas čuli, i smo rekli bilo kako završi, on je bio ovdje trener, ćemo popiti piće posle utakmice, ali nadam se da ću ja biti zadovoljni. Kako će biti bolje, neka bude, da. Jedno konkretno pitanje, kako vi gledate na tu utakmicu, u kojem segmentu igre mislite da imate prednost, gdje možete najviše zaprijetiti protiv svog protivnika? Pa gledajte, mi imamo kvalitetne pojedince i kvalitetnu momčad. Naša najveća prednost je naša kvaliteta i to odgovorno tvrdim, ova ekipa može igrati viši rang takmičenja, tako da najveća snaga naše ekipe je zajedništvo i dečki koji posjeduju tu kvalitetu jer su stvarno dobri igrači, a ono što me najviše raduje, uživam raditi s njima jer su vrlo kvalitetni ljudi i nadam se, kažem, da ćemo pobijediti u nedjelju. Hvala na razgovoru i sretnu nedjelju. Hvala. S nama je trener Arne Peruški, Beli Adriano, osoba koja je dovela svoj klub do naslova prvaka prošle sezone. U ovoj ste sezoni u zadnje 3 utakmice ostvarili 3 pobjede. Mnogi kažu Beli će i ove sezone dovesti svoju ekipu u sam vrh prvenstva. To ste točno rekli, u sam vrh, ali ima puno toga još za odraditi. Ima puno utakmica, puno ekipa su se jako pojačala. To je tek treće kolo bilo. Mi smo ostali isti roster, isti igrače, isti trener, sve isto, nismo se uopšte pojačali, mi smo malo mjesto, ne možemo ni financijski to, ni ovo ni ono, tako da mi smo ostali isti i nadamo se, ja sam drugi rekao, idemo igrati nogomet. Nogomet se igra za ljepotu, za sport, za druženje, mi smo klapa gore, kad smo počeli pripreme ovo ono, sam rekao, ajde, 5. ili 6. mjesto bi bilo idealno za nas. To je malo mjesto, ipak ima par stotina stanovnika, imamo navijača gdje god idemo vani, u kući kad igramo, uvijek nas prate, navijaju i mogu reći, ja sam iz Pule i da sam puno godina u nogometu, sam puno ekipe vodio i 3. Hrvatsku ligu, nogometnu, pa 1. Županijsku, pa 4. ligu, sve sam začivo prošao, ali ovdje baš se osjećam kao da sam tamo rođen i da sam od tamo
Počeo, da, da, tako da baš bi super i kažem, peto, šesto mjesto bilo bi idealno. Pred vama je derbi s Marčanom, klubom koji je prošle sezone također zauzeo prvu poziciju u prvenstvu, a sad baš kao i vi ove sezone ostvarili su sve pobjede u tri utakmice. Kako vi gledate na dvoboj koji vas čeka? Pa ja gledam na dvoboj kao normalna utakmica, nema tu neki imperativ. Ko je bolji nek pobjede. Oni su se dosta pojačali. Prije prošle sezone sad su se malo pojačali, uveli su neke nove igrače, super. I ja sam isto bio puno godina trener Marčane, čak sam ih vodio 91. i 2. i 3. u tu treću Hrvatsku nogometnu ligu. I uvijek Marčana mi je pri srcu i trener je moj veliki prijatelj, čujemo svaki dan, prijedemo na kavu i sad smo, bit ćemo svaki na svojoj klupi. I čujte, mi, ja volim pobjedu, on voli pobjedu, pa neka pobjedi bolji i zasluženo, da ne bude incidente, da ne budu povrede, jer dečki drugi dan idu na posao i da bude fair utakmica, fair suđenje, fair ok, ja u to li sumnjam. Mislim, to je pravi derbi, općinski derbi, to je normalno da će biti tenzije, navijača, publike, bit će sigurno. Ali i to treba proći. To je isto igra i veliki klubovi, ti derbi, lokalni, i to je to. I to je draž nogometa. Vaši su dečki, evo kažete sami, puni samopouzdanja, igraju zaista odlično. No ovo je vrlo tvrda utakmica koja vas čeka. Igrat će se ono što se kaže u žargonu na nož. Na nož, da. Pa baš tako. Baš dobro ste rekli, na nož. Će biti tvrda utakmica. Moramo dobro taktički to spremiti. Znamo da imaju brzi igrače, da su čak puno igrača i kod mene igralo, prošli moju školu. Tako da ih ja znam u duši. A možda oni znaju i nas, jer sigurno i oni nas prate kako, jer ja sam isto više gledati i Štinjana i ove, ono, jer volim gledati moje protivnike. A će biti sigurno na nož, htjeli ili ne htjeli. Mi treneri bi rekli, ajde odigramo prijateljsku utakmicu i onda idemo na biru. Ali mi smo treneri, a tamo su igrači koji tako ne misle. Teško je navesti otkud sve prijeti opasnost kad igrate protiv Marčane, no kako vi gledate novu utakmicu? U kojem segmentu mislite da možete imati svoju priliku u utakmici? Pa priliku možemo imati u te kontre i polukontre. Znamo da imaju brzi igrače u napadu, Dragišića i Šnura. Dragišić je sin od jednog mog bivših igrača, Lina isto brz, mali opasan, pa imaju još i dobili su Karika iz Medulina koji igra u treću, četvrću ligu u Medulinu. Još neki igrači su doveli dobre, Agaja koji su igrali u Istri. I mi dobri igrače. A mi ćemo se možda malo zatvoriti. Sada ne smijem govoriti neke detalje da bi, ali nema veze. Ali malo se zatvorimo i igramo vani. Igramo vani, smo gosti i tako ćemo i umrčani. Imamo i mi isto dobri igrače, brze u napadu, u špici imamo. Ćemo vidjeti da će biti sa dvije špice, sa tri špice, možda sa jednom špicom, možda sa lažnom špicom, ćemo vidjeti. Ništa ne želite otkrivati, jasno. Ništa ne želimo otkrivati do nedjelje. Do nedjelje, da. Hvala vam na razgovoru i sretno na utakmici. Hvala vama. Hvala vama i vidimo se u nedjelju, u stvari ne, vidimo se poslije, poslučaj bi se. Hvala na prijemu i na prilici da kažem nešto u vezi te utakmice. Baš mi je bilo drago. Hvala lijepa i sretno. Za Marčanu, Goran Kostić odlučio je postaviti jednu vrlo ofanzivnu 11-orku, što je ujedno i njegov poznati trenerski potpis i Marčana, kad igra doma, ona uvijek ide na 3 boda. U formaciji 4-3-3 na vratima je tako bio Pletikos, zadnju liniju činili su Čalić, Bahor, Topić i Radolović, u vezi Agaj, Kariko i Šterpin, a špica Dragišić, Šnur i Birkić. S druge strane, Adriano Beli svoju ekipu postavio u karakterističnom stilu, također u ofanzivnom sastavu s onim poznatim rombom u sredini terena koji je ove sezone uspješno realizirao preko 10 golova. U formaciji 3-5-2 na vratima je tako Vujica, ispred njega nalazili su se Mihalić, Peruško Martin i Špigić, u vezi Crneković, Gašić, Osmanović, Barlijan i Peruško Josip, a najistureniji igrači bili su Pujić i Mišić.
Nogometni savez Županije Istarske nije htio ništa prepuštati slučaju jer ovo je bila utakmica vrlo značajna za obje ekipe, pa su tako za sudačku četvorku postavili vrlo iskusne pojedince: Pekunović glavni sudac, Gubeljić prvi pomoćni, Bečirović drugi pomoćni i Kovačević kao delegat utakmice. Utakmicu je bolje otvorio domaćin. Već u samom početku zaprijetio je Dragišić, koji iz blizine nije uspio svladati odličnog Vujicu. Ovom pokušaju Marčane prethodio je precizan ubačaj Radulovića, koji je u ovom derbiju bio jedan od najboljih igrača crvenih. Samo 3 minute kasnije, nova prilika za Marčance i to ponovno na odličan ubačaj Radulovića. Ovog puta u prilici je bio Šnur, koji je ove sezone došao iz redova Banjola, no udarac je prošao uz samu vratnicu. Da će glavni sudac utakmice Pekunović imati pune ruke posla, pokazao se u ovoj prilici. Faul s leđa pretrpio je Pujić, a mnogi su na klupi gostiju zahtijevali izravni crveni karton jer je isti igrač bio najistureniji prema golu domaćina, ali ipak procjena je glavnog sudca da je Bahor zaslužio samo žuti karton. Iz takve situacije vidjeli smo odličan šut kapetana Peruška Josipa i još bolju paradu Vujice. I onda u 19. minuti prijelomni trenutak prvog poluvremena. Mišić se u skoku izborio za loptu protiv Čalića, a potom varkom iz igre izbacio Bahora i Topića te plasirao loptu u lijevu stranu gola za 0-1. Kostićevi igrači su potom ubacili u višu brzinu te stvorili dvije prilike preko Birkića u 26. minuti, a nedugo zatim i preko Agaja u 35. U obje šanse Vujica je sačuvao svoja vrata i tako se otišlo na odmor. Drugo poluvrijeme bolje su otvorili gosti. Pujić je u 3. minuti nastavka mogao postići gol iz neposredne blizine, no spreman je na to bio Pletikos. Drugi gol na utakmici djelo je Osmanovića, koji se našao samo 16 tercu domaćina, a njegov prizemni udarac obrana Marčane nije uspjela spriječiti. Najbolju priliku Marčane na utakmici kreirao je Topić odličnom dubinskom loptom prema Šnuru, koji snažno tuče, ali lopta ipak završava na prečki. Bel je tada zatvorio utakmicu, izvadio nekoliko igrača i pojačao obranu, što je otvorilo šansu domaćinu da zaprijeti preko Agaja, no ponovno odlični Vujica sjajno reagira i drži svoju mrežu netaknutom. Do kraja utakmice upisali smo još jednu šansu Arne Peruški, koju je stvorio Špigić udarcom glavom. Bilo je to sve u ovom odličnom lokalnom derbiju. Arne Peruški ovom je pobjedom zadržao maksimalan učinak, a Marčana je unatoč prednosti domaćeg terena na kraju ipak izašla bez bodova. S nama je trener Adriano Beli. Treneru, čestitke, odlična partija u Marčani danas, 0-2 za vas. Kako ste vi vidjeli ovu utakmicu? Dobar dan, hvala na komplimente. Vidio sam utakmicu kao što sam i pretpostavio da će biti takva. Tako sam je i spremio s mojim kapitenom, znali smo šta nas čeka. Smo se pripremili na neku njihovu oštru igru, znamo da imaju dobri tehničari igrački. Mi smo znali šta nas čeka, znači pojačili smo obranu, kontre, pojačili sredinu i uz naše vjerne navijače, uz požrtvovnost do daske mojih igrača, jer će spavati kod bebe večeras. I baš mi drago i čestitam mojim dečkima od srca na tu pobjedu i čestitam i Marčani, jer nisu loša ekipa, nisu, dobri su, ali mi smo ih i danas iznenadili. Ipak to je derbi, općinski derbi, derbi svih derbija, kako kažu ovdje, i ja sam baš sam ponosan, kao što sam uvijek rekao i od kad sam u Peruškima, na ove dečke koji su pravi dečki, skromni, i bore se za svoj klub. Mi nemamo puno igrača izvana, imamo naše domaće. Radimo kako radimo. I to 12 bodova, 4 kola, teške utakmice. I neke povrede su, neki su na putu, neki su došli sa svadbe i su igrali. I svaki čast. Svaki čast. Hvala na izjavi i čestitam još jednom. Hvala lijepa i do
sljedeće snimanja. E, hvala, hvala. S nama je Peruško Josip, kapetan ekipe. 0-2, velika pobjeda, derbi ovdje u Marčani. Recite nam svoj dojam utakmice. Pa, prije svega čestitke ekipi Marčane na fer i korektnoj igri. Bili smo spremni na ono što nas čeka. Znali smo da imaju vrlo, vrlo dobru ekipu poletnu, koja i zna igrat i ima agresivu, može trčat. Tako smo se otprilike i pripremili taktički i mentalno, zapravo što je bila u ovim utakmicama je čak takva priprema i najbitnija. Bitno je ne izgorit, mislim da smo to i napravili. Što se tiče nas, kapa dole dečkima, za nas je to jedna utakmica u nizu. Iskreno nismo se nešto previše, ne znam ni kako bi to rekao, motivirali, jer tu smo na okupu već 10 godina i znamo da neovisno od bilo kojih situacija van terena, da kad dođemo na teren, šta god da je bilo jučer, danas, sutra, što će biti, mi ćemo dati sve od sebe. Tako smo i danas i evo, nagradilo nas je. Mislim da smo za ta dva gola bili bolja ekipa. Igrali smo onako kako smo se dogovorili i to je to. Znači, još jedno čestitke domaćoj ekipi i čestitke svim našim dečkima i upravi. Hvala puno. S nama je Goran Kostić, trener NK Marčane. Reci nam, kako ste vi vidjeli ovu utakmicu? Pa ništa, najprije bih čestitao svojim dečkima na pristupu, ponašanju i naravno čestitam ekipi Arne Peruški. Ne mogu reći da su zasluženo pobjedili, ali su pobjedili. Jednostavno, mi smo bili solidni, nije nas htjela sreća i to je na kraju taj rezultat 2-0. Vjerujem da svima nama je teško, ali moramo ići dalje, dugo je prvenstvo, bit će još utakmice, ima još 22 kola i mi dalje imamo ambicije da budemo među prve tri ekipe. Taj poraz sigurno izvući ćemo pouke i bit ćemo sigurno u nastavku prvenstva sve bolje i bolje. Adriano Belli, pa svih je nas iznenadio, ušao u formaciji 3-5-2. Je li vas to također iznenadilo? A nije, to on igra stalno Belli, to smo znali, ali ti sustavi u tim ligama manje su i bitni, jer to ne možemo govoriti o sustavu kada smo amateri, pa neko ostane na svojoj poziciji, nemamo dovoljno snage da bi ispoštovali sustav, ali to je ono klasično što on igra, igraju na te kontre, to izgleda da su uspješni, prošle godine su bili prvaci, ali mi težimo drugačijem nogometu i mi imamo svoj sustav koji ćemo igrati i uvijek ćemo igrati napadački. Hvala na razgovoru. Ajde, hvala vama. S nama je Luka Topić. Luka, kako si vidio ovu utakmicu? Pa evo, dosta težak poraz. Izgubili smo 2-0 na domaćem terenu. Dosta gorak okus ovog poraza. Evo, htio bih se zahvaliti našim navijačima i ispričati s jednu ruku što su gledali. Evo, nažalost, evo, nismo uspjeli. Imali smo najbolje namjere. Evo, nadam se da ćemo već druge nedjelje pobijediti, donijeti radost u Marčanu. Čestito bi isto dečkima iz Arne Peruški, svaka čast, dobro ste igrali utakmicu, fair, korektno. Imaju dobre igrače, dobre kontra, to su nas i dobili, ajmo reći. I evo, sretno im u nastavku prvenstva i nadam se da će nam biti isto sretno tako. U redu, hvala. Hvala vama.